Bicikli klub Vidročić dobio je svoje ime po biciklističkoj legendi iz Markuševca, proslavljenom reprezentativcu bivše Jugoslavije Vidu Ročiću. Klub je osnovan upravo u Markuševcu, u ulici Vida Ročića, na 70. godišnjicu njegove pogibije na utrci kroz ekipa. Nakon završetka sezone i kratkog omora, već kreću pripreme za sljedeću sezonu. Svaki natjecatelj ima vlastiti individualni pristup treningu, ali svima u klubu Vidročić je jasno da bez kvalitetno odrađenih zimskih priprema nema uspješne sezone. Kombinacija mentalne i fizičke spremnosti te fokusa i izdržljivosti donose vrhunske rezultate. Trenutno biciklistički klub Vidročić ima 7 natjecatelja koji se natječu u cross-country disciplinama u Kupu Hrvatske, kao i na nacionalnim prvenstvima, a natječaj za nove vozače radimo krajem svake završene sezone. Posvećeni smo ideji promocije cross-countrya u Hrvatskoj, ali i njenih prirodnih ljepota. Svatko tko dijeli jednake interese može postati član našega kluba. Uz mnogo rada i truda, nudi mu se mogućnost ući u natjecateljsku elitu kluba. Od 2020. godine pokrećemo i posebne programe za djecu i mlade kako bi maksimalno pridonijeli razvoju biciklizma i sporta u Hrvatskoj. Ako tražite pravi tim, pridružite nam se!